U Tuzli je danas održana proširena sjednica Županijskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Soli. Sjednici su prisustvovali izaslanici HDZ-a Bosne i Hercegovine, predvođeni predsjednikom Draganom Čovićem. Ja sam bio u Sarajevu 31.12. na Domu naroda kad smo usvojili, ja bih rekao, jedan virtualni proračunski okvir i kazali smo da će se predsjedništvo u roku 6-7 dana napraviti izvješće o utrošku proračunskih sredstava za proteklu kalendarsku ili fiskalnu godinu i formalno završiti to u parlamentu. Time bi mi mogli kazati da smo zaključili prethodnu fiskalnu godinu. Nažalost, ništa od toga nije urađeno. Ja sam siguran da će novo vijeće ministara vrlo brzo, u to sam siguran, dogovoriti okvir, višegodišnji okvir kada je u pitanju proračun Bosne i Hercegovine, a i dogovoriti proračun za 2012. za tekuću godinu i čak vjerujem da to neće trebati uopće dugo čekati. Kako izaći iz ove pravne i svake druge anarhije koju imamo u proteklih godinu dana i po ovom prelaznom periodu od mjesec dana, to trebamo svi zajednički izdogovarati. Ne vidim nijednog razloga da uz taj proračun završimo priču na 2 zakona koji smo također dogovorili. Ja očekujem da će vrlo brzo netko iz Hrvatske demokratske zajednice biti u Skupštini Tuzlanske županije i znači zbog sukoba interesa, to je jedini razlog zbog kojeg ja ne sudjelujem u radu Skupštine, a evo spletom okolnosti Hrvati Tuzlanske županije su dali većinsku potporu HDZ-u i meni kao nositelju te liste.